Ovo je stadion nogometnog kluba Rijeka u Vitezu koji se natjecao u kantonalnoj ligi Središnja Bosna. Međutim, velika ekonomska kriza natjerala je nogometaše da se umjesto lopte uhvate posla. Većina igrača je napustila seniorski pogon i otišla raditi u Njemačku. Kako nema seniora, nema ni juniorske ekipe u kojoj bi danas trebao igrati talentirani Luka Ljubić. On i njegovi prijatelji igraju nogomet na cesti. Moje ime je Luka Ljubić, dolazim iz Viteza, imam 16 godina, bavim se nogometom od prvog razreda. Nogomet sam zavolio od malih nogu. Gdje si bio na natjecanju? Pa u Sarajevo, Novi Travnik, Vitez, Zenica, cijela Bosna možemo reći. Što ste igrali? Mali nogomet, prijetežno. Ja. Pa jeste imali neku ekipu, neki tim? Jesmo. Pa, trenirao sam za NK Rijek 8 godina, sve do 2018. godine sve sam ja trenirao, nažalost 2004. godište nije više imalo tog uzrasta, pa je se nažalost NK Rijeka raspala. Imate li plan neki klub ili gdje nastavi trenirati? Pa, ima dosta klubova. Je li tko pokazao interes evo, za vaše te vještine, vi to koliko vidim dobro baratate nogometno loptom? Pa je dosta ljudi govorilo, ali ništa od toga. Zašto evo ne možeš doći u NK Vitez? Pa ja sam trenirao, ali uvijek sam na klupi bio. Jel, igraju djeca, njihovi roditelji dobro sa trenerom, pa oni igraju, ja na klupi ostanem uvijek. Luka je bio jedan od najvećih talenata. Luka je zasigurno jedan od najvećih talenata, ali je bio, imao problem neredovnog treniranja. Vjerujem da bi još više uspio da je trenirao redovno. Ovdje je li šteta da oni i ovakvih, naravno, kako da ne, sigurno, kako da nije, da se danas na cesti treniraju? Da, velika je šteta što Luka Ljubić, ne znam iz kog razloga, ne trenira u nekom klubu. Ja sam Petar Bevanda. Imam 18 godina, s Lukom sam dobar od 7. i 8. godine, zajedno smo trenirali u NK Rijeci 10 godina. Znam koliki je potencijal i da bi, kad bi nastavio trenirati, kad bi trenirao jako, da mogu daleko dogurat, što bi trebao. Mislim da zaslužuje priliku da se dokaže u NK Vitezu ili bilo kojem drugom klubu. Kako vaši prijatelji, vaši drugovi gledaju evo na vas? Pa gledaju jako dobro, hvale me, govore sam talentovan, ali ništa tako. Imaš li ti nekog uzora od igrača? Da, ima, dosta. Koji su to? A prvi je Neymar, po mom mišljenju. I to je to, on je moj idol. Ja. A hoćeš li krenut njegovim stazama? Nadam se. Kakva ti je potpora od roditelja? Pa dobra. Dobra, ali brata je najveća. Moje godište se raspalo, u daljim ovim godištima nema ni sve ono, kako ću reći, bolji su igrači jednostavno i to je to. Smatram da može dogurat dalje nek što svi misli. Mi vjerujemo u njega i nadamo se da će jednog dana se čut za njega kao što se čuje za Neymara. Zašto si klub ugasio? Seniorski klub je se ugasio iz razloga što su većina igrača otišla trbuhom za kruhom u Njemačku i raditi na neke druge destinacije, otišli su iz Viteza. Tako da nismo mogli imati kadar i klub je već 4 godine kako nema seniorski pogon. Iako ove godine smo planirali ponovo pokrenuti, nisam siguran da li ćemo uspjeti, ali imamo u planu pokrenuti ponovo seniorski pogon. Je li bilo nekih problema u tim utakmicama, povreda i tako? Nije, sve je išlo kako treba. A jeste li ikad izgubili utakmicu? Pa, rijetkost je bila. Jeste li vodili evidenciju koliko ste odigrali utakmica? Nismo, ali ima puno. Prilike? Preko sto utakmica. Jesu li to sve medalje ili ima još? Ima još. Što niste ponijeli? Ostale u kući, zaboravio.
9 godina postoji škola nogometa Kolibrići. Evo, vidjeli ste u 9 godina postojanje škole sve generacije naše su osvojile 89 trofeja na turnirima širom BiH i Hrvatske. Luka Ljubić je bio član generacije 2004. godište. Njegova generacija je osvojila, čini mi se, 12-13 trofeja na turnirima. Poslije tih generacija sad imamo dvije generacije, 2010. i 2011. godište, koje spadaju zasigurno među najkvalitetnije generacije u Bosni i Hercegovini. Generacija 2010. godište je u protekle dvije i pol godine nastupanja na turnirima osvojila 27, dok je generacija 2011. godište osvojila 17 trofeja. A kako misliš dalje nastaviti trenirati, raditi? Pa planirao sam sad se upisati opet NK Vitez. Koliko treniraš dnevno? Pa, 2 sata maksimum. Ja. Jel svaki dan ili povremeno? Povremeno, svaki drugi dan. Imaš li tamo u kući neko igralište gdje možeš vježbat, trenirat? Nema. Prijetar na cesti igram sa svojim prijateljima. Gdje su vaši drugi prijatelji, koji vaši suigrači koji su igrali s vama? Pa, neko igra za Romariji, neko za NK Viteza, neko i ne trenira, neko se selio, pa tako. Ovo sam osvojio u Vitezu za najboljeg igrača na božićnom turniru. A ovo sam osvojio za dugogodišnjeg člana NK Rijeke. Znači, često si bio najbolji igrač? Da, bio sam. Jel samo u Vitezu ili? Pa i na drugim turnirima i utakmicama sam bio najbolji. Najvažnija sporedna stvar na svijetu, kako to znaju reći mnogi, ustuknula je pred ekonomskom krizom. Nije to samo u Vitezu. Mnogi gradovi ostali su bez klubova iz ekonomskih razloga. Korona je to sve dodatno zakomplicirala, pa je pitanje što će u budućnosti postati najvažnija sporedna stvar na svijetu. Nogometna lopta ili radnička lopata?